Jako važno širiti pješačke zone i odmaknuti se od autocentričnog grada i vratiti grad pješacima i biciklistima. Već smo nekoliko poteza napravili u tom duhu i evo zadnji je ovdje pred nama, Mala Martićeva, kako ju kolokvijalno zovemo, odnosno južni dio Trga Grge Martića, koji smo preuredili u ovom pomalo nadrealnom duhu. Ja bih rekao, dakle, jedna interiorizacija eksterijera. Ulični umjetnik Boris Bare će vam reći nešto više o tome. Smisao je da se građane izvuče na ulicu, da oni ovaj dio, dojučer kolnik, dožive kao svoj, kao neki novi pješački prostor, kao prostor na kojem mogu sjediti, uživati i provoditi slobodno vrijeme na otvorenom. Pa evo. Projekt tak da pločice iz zagrebačkih stubišta izađu na ulicu, znači koje su prekrasne i lijepe i ljudi su uglavnom oduševljeni. Ja nisam baš nešto odriječen, mislim više voći, više slika govorim. Ovo to nakon dva dana. Da.